Kao i svake godine kad se pripremaju reprezentacije Hrvatske, biti sva natjecanja podređujemo pripremama reprezentacije. Tako i između ostalog je prošli tjedan bio, to jest prije 2 tjedna bio Zaprešić Open, tako i sad ovaj Zagreb, gdje u sklopu samog natjecanja imamo i prijateljske utakmice za reprezentaciju koje organiziramo posebno baš da se mogu repke pripremiti. Pa definitivno smo mi Španjolci nekakvim renomeom ispred ova dva druga suparnika, međutim igrali smo mnogo puta i sa Urugvajem, jedna reprezentacija koju nikako ne smijemo podcijeniti. S Ekvadorom nemamo baš toliko iskustava, nemamo ni puno informacija, tako da vidjet ćemo tek u Grčkoj kakav su kalibar reprezentacije, međutim po renomeu mi i Španjolska ipak bi trebali proći skupinu. Favoriti skupine smo mi jer smo Hrvatska. To je tako već godinama i hvala Bogu da je tako. Još od 2005. pa na ovamo, 2007. pa na ovamo, Hrvatska je uvijek gdje god se pojavi na bilo kojem natjecanju favorit. Nekad opravda tu ulogu, nekad ne. Većinom kažem da, tako da i sad se moramo staviti u tu ulogu, ne treba nekakve lažne skromnosti pa bježati od te nekakve uloge favorita u skupini. Naravno da se sve može dogoditi, svašta se može dogoditi unutar skupine. Definitivno smo u tom nekakvom širem krugu favorita, međutim to je takav sport da jednostavno jedna lopta može odlučiti i teško reći da je neko glavni favorit. Tu ima stvarno više favorita, Katar, Hrvatska, Danska, Brazil, Španjolska, da nekoga ne izostavim, stvarno je širok krug reprezentacije koje mogu do zlata.